nam je sati, već je jedan prošlo, skoro nam je dva. Ostanite i dalje budni ako nam još niste zaspali, jer došlo je vrijeme za Kuno lovca. Uzijem pljesak, dobro. Ok, znate sve već što stalno ponavljam iz dana u dan. Moje ime je Lorena Renko, vi gledate Kuno lovca. Naš broj telefona je 060-802-803. Svakoga dana jedna nova igra, pa bi mogli krenuti odmah sa ovo večernjom ili ovo jutarnjom. A ona ide ovako, jedna lijepa igra riječima. Naša riječ počinje sa pos, a završava, to ćete mi morati vi reći kako. No, upravo ta riječ koju mi vi ponudite mora se slagati s onima koji se nalaze na našoj ploči. To smo igrali pred neki dan, stoga ne bi trebalo biti prevelikih problema. Naravno, pokušat ću vam pomoći što više mogu. Jedna onako radikalnija pomoć u sljedećem.